prošle godine nam pisao da to svake godine ide sve kasnije i kasnije, a radovi u vrtu kreću sve ranije. Ranije, dakle, evo, da je dobio odgovor iz resornog gradskog ureda, tek krajem travnja će biti postavljene pumpe, a oni su već davno počeli raditi u vrtovima, pa evo, kažete. Pa dobro, evo, provjerit ću, ne znam detaljno sada kada se misli postaviti pumpe. Ako je to kraj travnja, to je za nekoliko tjedana, provjerit ćemo pa ćemo vam odgovoriti. Ono što je nama naravno bitno da svi gradski vrtovi imaju pristup vodi. Moram reći da je to sve teže i teže, s obzirom da pada vodostaj podzemnih voda i da je sve dublje i dublje potrebno puštiti vodu da bi se to osiguralo. Međutim, napravit ćemo to na adekvatan način i činjenica je, to se isto treba reći, da vidite koje su temperature. Mi smo sada u travnju, skoro 30 stupnjeva, da su, ajmo reći, poljoprivredni radovi krenuli ove godine nešto ranije. Ali mi ćemo s tome prilagoditi najbolje što možemo.